Povezano s biljnog svijeta s religijom posebno je vidljiva kod slavljenja triju svetkovina, Pashe, Pedesetnice i Svetkovine Sjenica. Pascha se slavila u proljeće kada je ječam počinjao zreti i kada je trebalo prinijeti prve snopove za žrtvu. Kaže Izraelcima i reci im, kad uđete u zemlju koju vam daje mljunu i žetvu božednjete, prvi snop svoje žetve donesite svećeniku. Pedesetnica ili svetkovina žetve slavila se početkom ljeta za vrijeme žetve pšenice. Tada su se prinosile prvine za žrtvu. Kad stigneš u zemlju koju ti Jahve, boginja tvoja, daje u baštinu, kad je zapodsjedneš i u njoj se nastaniš, uzmi nešto prvine od svakog ploda što ga budeš dobavio od zemlje koju ti Jahve, boginja tvoja, daje. Stavi ih u košaru, otići u mjesto što ga je Jahve, boginja tvoja, odabere da u njemu nastani svoje ime.